Se ovakav priča da jesam, bez obzira što nisam. Vidite našu Sandu. To je čudo. To nema niko na svijetu osim Hrvatske. Iz male zemlje sa nepuna 4,5 milijuna ljudi pokoriti atletski svijet. To može samo naš čovjek. I planetarna Sandra Perković, kao što je do jučer bila planetarna naša Blanka Vlašić. Andreja Ivančević, Ana Šimić i Sandra Perković u Zagrebu zaslužuju da se ono. Bio sam u Pragu prije mjesec dana i gledao sam iznebilo u jednom od gradova, Marko će me ispred, bilo Evropsko prvenstvo. Da, u Beogradu, ali kad sam bio u Pragu prije 2 mjeseca, bilo je neko natjecanje u Češkoj. Da se ja sjetio zašto to ne bi mi napravili koncert kod nas. Se ja pitao, jer nisam ja toliko verziran unutra, kolika je staza, mora biti 200 metara sa popratnim tim sadržajima. I onda sam Mirku Jozić, jer ona tu negdje, Jano Stojić, Deban, i Dinu Tomšić pitao koji nam je paviljon najveći da to napravimo ovdje. Logički čovjek razmišlja. I evo nas ovdje danas. Natječaj raspisan 20. ili 25.4. će se otvoriti ponude za investiciju od 8 milijuna kuna uređenja ovog prostora, a negdje 5. svibnja i za opremu 3 milijuna kuna. Samo kad je Ivica ovo, jer je projektant na putu, onda sam Marka pitao profesora doktora Jakobovića i našeg atletičara, ona staza sprinterska sa strane će biti smještena unutar elipse 200 metara atletske staze, tako da ćemo sa strane moći smjestiti ne 200, nego 800 gledališta.